A mi ćemo vas sada upoznati sa 17-godišnjom Amerikankom Sophie Sarbo, koja nam je došla iz Amerike u posjetu i to sve u sklopu programa razmjene učenika. Silno je oduševljena Banja Lukom, ljudima, gastronomijom i naša Vanja je bila oduševljena njenim impresijama. Sophie Sarbo već 3 mjeseca živi u Banja Luci, a iz daleke Amerike došla je u okviru projekta razmjene učenika koji sponzoriše američka vlada. Oduševljena Banja Lukom, ljudima i gostoprimstvom, s radošću upoznaje običaje i navike naših ljudi. Zaista sam iznenađena koliko brzo sam se počela osjećati kao kod kuće. Obožavam prirodu ovdje, čak i u gradu. Volim šetati i posmatrati ljude, djecu, majke koje guraju kolica. Bila sam iznenađena koliko su ljudi ovdje sređeni i lijepo obučeni. Mislim da je to super. Nisam navikla na to. Kada je došla u Banja Luku, ljudi su joj govorili da je ovo mali grad, što ju je iznenadilo, s obzirom na to da Sophie dolazi iz grada sa 3000 stanovnika, koji je ruralni dio Viskonsina, i pomisao na to da narednih 9 mjeseci treba da živi u gradu koji broji 200.000 stanovnika, pomalo je uplašila. Što više vremena provodim ovdje, shvatam da i nije toliko veliki grad koliko sam mislila da jeste. Već prepoznajem ljude na ulici, konobare iz kafića ili stariju ženu pored koje prolazim svaki dan ili nešto slično. Domaće namirnice i rapsodija ukusa čine našu nacionalnu kuhinju neodoljivom. Svi me pitaju o hrani i zaista je sve sjajno. Mjesto u Americi iz kojeg dolazim je bogato mliječnim proizvodima, mlijekom, sirom i mnogim drugim stvarima i mislila sam da niko ne može da parira tome. Ali nisam bila u pravu. Obožavam mliječne proizvode ovdje. Kajmak mi je omiljeni. Ima mnogo ukusne hrane. Nedavno je počela da uči srpski jezik. Kaže da istinski uživa u tom procesu, da obožava da sluša naš jezik, iako joj učenje gramatike i ne ide baš tako lako. Svi me podsjećaju na pravilo, piši kao što govoriš, čitaj kako je napisano. I to je najbolji dio, ali je gramatika jako teška. Imam odličnu profesoricu i prijatelju s koje vježbam. Teško je, ali je vrijedno toga. Samo govorim malo srpski, ali ja razumijem also malo srpski. Ono što nas je posebno oduševilo jeste s koliko ljubavi Sophie priča o Banja Luci i ljudima ovdje. Svoje prve utiske nacrtala je na času likovnog, a sitnice koje su je oduševile ovdje podijelila je i sa nama. Pridružila sam se času umjetnosti koji je dio mog nastavnog plana i bila sam preplašena na početku jer su svi bili tako dobri i mislila da moji radovi nisu dovoljno dobri. Ali imam veoma dobru profesoricu koja me ohrabrila da crtam sve ono što mislim i osjećam. Tako sam počela da stavljam na papir sve ono što me podsjeća na moj novi dom ovdje. Različite stvari koje me inspirišu ili konverzacije koje sam vodila. Mislim da je moj prvi crtež bio Petar Kočić i ili štanca sladoledom. To su bile moje prve impresije o Banja Luci. Drago mi je da dokumentujem kroz crteže svoje vrijeme ovdje. Sophie, želimo mnogo lijepih dana u Srpskoj, jer ne sumnjamo da će u svoju državu ponijeti najljepše utiske odavde.